Allah Dželešanuhu je onaj koji prima pokajanje iskrenog svoga roba, makar njegovi grijesi bili koliko nebesa i zemlja. Allah subhanahu wa ta'ala, tvoj gospodar i tvoj stvoritelj, je onaj koji sve tvoje želje i potrebe može riješiti. On je onaj koji će oprostiti sve tvoje grijehe ako mu se iskreno vratiš i ako mu se iskreno pokaješ. On se raduje teubi svoga roba i svoje robinje više nego putnik kroz pustinju koji je devu izgubio na kojoj mu je opskrba, pa kada pronađe devu, toliko se obraduje da kaže: hvala ti Allahu, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar, pogriješivši, umjesto da kaže: ti si moj gospodar, a ja sam tvoj rob. Hvala Allahu na istini i na spoznaji i na znanju o njemu, jedinom vječnom gospodaru svih procesa nebesa i zemlje, onoga što mi, njegovi robovi, znamo i onoga što ne znamo, onoga što je vidljivo i ono što je nevidljivo. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, na uputi, jer je uputa, svijest i znanje o našemu stvoritelju najveća blagodat koju čovjek uopće može imati.